Da antifašizam predstavlja temeljne vrijednosti suvremenog humanog čovječanstva, složili su se svi koji su se danas našli u gradskoj vijećnici grada Rijeke, kao i na to da su današnjim događajima one dobrim dijelom dovedene u pitanje. Sve više i više ove antiprosvjetiteljske ideologije se javljaju, dakle ideologije koje ne vjeruju da su svi ljudi rođeni slobodno jednaki, da su svi ljudi braća, da svako ima pravo na svoju slobodu, da postoji neka razina jednakosti koja se u društvu treba ostvariti, koja je nužna da bi društvo funkcioniralo u kakvoj takvoj slozi. To se ne odnosi samo na Hrvatsku, dodao je Cipek, već je u cijeloj Europi antifašistički konsenzus doveden u pitanje. Antifašistički pokret je vodila komunistička partija Jugoslavije, ali postoje velike razlike između komunizma i fašizma. Osobno nisam sklon ovim ideologijama totalitarizma, gdje se dva totalitarizma izjednačavaju. U Jasenovcu je pobijeno oko 80.000 ljudi, u Blajburgu, odnosno Križnom putu, oko 50.000 ljudi. Dakle, oni ne samo ideologijski nisu isto, nego i po broju žrtava. Naravno, to bi trebalo gledati od zemlje do zemlje. Na području Primorsko-goranske županije djeluje 18 antifašističkih udruga s oko 3500 članova. Mi godinama u našim udrugama ukazujemo na ove nepravilan odnos društva prema antifašizmu, a s time i prema demokraciji i svemu onome što je antifašizam donio. Ono što razlikuje antifašizam od ostalih ideologija je njegovo vezivanje uz prosvjetiteljstvo, a i temeljna je pretpostavka izgradnje demokratskog poretka, čulo se na tribini. Komunisti nikada nisu rekli da neki ljudi nisu ljudi. Znate. I zato vi svugdje u Europi možete biti član neke komunističke partije, ali vi možete sa srpom i čekićom, dakle sa antifašističkim, ako hoćete, komunističkim simbolima koji su često puta izjednačeni, slobodno šetati Parizom, a sa kukasnim križom ne. Tribinu je otvorio gradonačelnik Vojko Obersnel, citirajući prvog hrvatskog predsjednika Franju Tuđmana. Upravo je Tito antifašističkim pokretom doveo hrvatski narod na stranu pobjedničkih demokratskih sila antifašističke koalicije, a to je omogućilo stvaranje federalne države Hrvatske i po Ustavu prvom iz 1945. pa sve do 1974. omogućivši nam pravne osnove za samoodređenje i nastanak samostalne države Hrvatske. Dobro je da se ovih riječi podsjete oni koji danas, tvrdeći da baštine vrijednosti Franje Tuđmana, govore da je antifašizam floskula koje nema u hrvatskom ustavu, zaključio je Obersnel.